Sunčan dan, priroda, druženje i naravno razgovor o stripu. Francuski strip autor Cyril Pedrosa posjetio je Osječki muzej likovnih umjetnosti gdje je pogledao izložbu Nastavit će se strip i vizualna kultura u Hrvatskoj, te se potom družio s ljubiteljima ove devete umjetnosti. Muzej je posjet organizirao u suradnji s udrugom Hrvatski autorski strip i Ministarstvom kulture i medija Republike Hrvatske. Cyril Pedrosa prvi je francuski autor koji boravi u Hrvatskoj u okviru programa Francusko-Hrvatske suradnje uz potporu Hrvatskog PEN centra. Pedrosa je inače poznat po albumima Portugal, Ekvinociji i Zlatno doba. Nakon završenog studija animacije, nakratko se pridružio Disneyevim studijima i je radio na filmovima Zvonar crkve, Notre Dame i Herkul. Nakon toga se potpuno okreće stripu, za što dobiva brojne nagrade. Inače, izložba o hrvatskom stripu i vizualnoj kulturi može se pogledati do 13. lipnja u Muzeju likovnih umjetnosti. Postav pokazuje strip u Hrvatskoj od 30. godina do današnjih dana s projekcijom njegove budućnosti kroz modele produkcije, obrazovanja, razmjene, umrežavanja i međunarodne suradnje.